Nakon pada ruske letjelice nastao je veliki krater, pronađeni su i padobrani, a iz hrvatske vlade navode da je došla iz pravca Mađarske, u koju je doletjela iz pravca Rumunije. I dalje je misterija da li se radi o grešci ili izgubljenoj kontroli. Ali ono što su potvrdili jeste da je letjela nekoliko minuta iznad Hrvatske da bi se potom srušila u Zagrebu. Pričinjena je velika materijalna šteta na vozilima. Ono što je dobro da nema ozlijeđenih u ovoj situaciji, da je pala na dio koji nije bila niti kuća, niti zgrada. I u ovom trenutku sve službe provode odgovarajuće postupke izvida i utvrđivanja konkretnih činjenica. Kontaktirali smo jasno i ukrajinsku stranu da vidimo da li oni imaju podatke. Zanimljiva je teorija da je to bespilotna letjelica koja ima unaprijed zadatu rutu, a zanimljiv je i naziv mjesta gdje je pala, Jarun, budući i da u Ukrajini postoji mjesto Jarun između Kijeva i Lavova. I upravo je najvažnije utvrditi ko je lansirao letjelicu, slučajno ili namjerno, i kako je došla do Hrvatske, stav je hrvatskog predsjednika. Iako se radi o incidentu, tvrdi uvjerenje da je letjelica zapravo zalutala u hrvatski zračni prostor, te da nije usmjerena protiv Hrvatske. Zanima ga, kaže, kako je moguće da letjelica provede gotovo sat iznad članica NATO-a, a da to niko ne vidi. Određene proceduralne stvari moramo preispitati i utvrditi kako je moguće da je do ovoga došlo, a da budem vrlo jasan i plastičan, ta letjelica je veličina aviona. Nije srušena na njezinom putu iz očito Ukrajine do Zagreba. Iz NATO-a su saopštili da je zračna i raketna odbrana pratila putanju objekta prije nego se srušio, a upravo je detonacija najviše uznemirila građane Zagreba, naročito studente, jer je pala u blizini studentskog doma. Jako se osjetio neki smrad u zraku, ali evo, svi smo dobro. Jel mi ko išta javio, si ko smirio, je vam neko iz doma nešto? Ne, samo su nas zaštitari usmjerili prema paviljonima i to je to. Onda smo digli roletne i sve je bilo puno prašnije. I eto, izišli smo vani, osjetio se neki smrad. Policajac je rekao da je to vjerojatno amonijak. I eto, vratili smo se. Ministarstvo odbrane Rumunije objavilo je da je njihova kontrola leta u četvrtak naveče uočila mali leteći objekat u njihovom zračnom prostoru oko 3 minute, ali nije identificiran zbog loših vremenskih uvjeta. Iz ukrajinskog ministarstva odbrane kažu da letjelica nije njihova, dok iz ruske ambasade u Hrvatskoj navode da je letjelica proizvedena u Ukrajini, jer oni takve dronove ne koriste od 1991. godine.